Šesto poglavlje, težak udarac. Odrastanje uz ilegalnu proizvodnju alkoholnog pića iskrivilo je sliku Williama Branhama u suprotnom spolu. Mnogo je puta vidio udarne žene kako se šuljaju u šupu nakon što se smrklo, kako bi pijančevale cijelu noć s muškarcima koji im nisu bili muževi. Do jutra bi te žene obično bile toliko pijane da bi im muškarci dali kavu i šetali ih u krug, pokušavajući ih dovoljno otrijezniti da mogu doteturati kući kako bi pripremile doručak za svoje obitelji. Tako se ponašanje zgadilo Billyu. Mislio je, ako su one takve, neću si priuštiti takve probleme da me i prisile na to. Kao rezultat tog negativnog iskustva, Billy je odrastao mrzeći bilo kakav društveni događaj koji bi ga mogao dovesti u kontakt s curama. Bilo da je bila rođendanska zabava ili ples u staji, Billy je to izbjegavao u širokom luku. Na sam nagovještaj i pripreme zabave, zapamtio bi vrijeme i mjesto i pobrinuo se da u to vrijeme bude negdje drugdje. Ponekad bi njegova majka i otac pozivali svoje susjede na veselice. Ti bi noći bili uzeo svoj fenjer i svog psa i brzo pobjegao u prirodu provodeći pola noći loveći rakune i naboruše. Kad bi se konačno vratio kući, ako su muzičari još uvijek zavijali svojim guslama, Billy bi se popeo na vrh drvarnice i spavao do svanuća. Prekidanje školovanja nije riješilo nijedan Billyev problem, samo ih je preinačilo. I dalje se morao boriti s konstantnom odbačenošću. Nije ga voljela većina lokalnih mladića jer nije pušio ili pio. Cure ga nisu voljele jer nije išao na plesove i zabave. Nitko ga nije razumio. Što je bilo gore, Billy nije razumio sam sebe. Iako je volio ljude i želio biti prihvaćen, nije se mogao natjerati ponašati se poput drugih mladića svojih godina. Mislio je, dobro, ako moram biti odbačen, onda ću postavljati zamke za životinje. Kad budem stariji i budem mogao negdje zaraditi dovoljno novca da pomognem skrbiti za svoju majku, otići ću u Colorado ili državu Washington ili možda u Britansku Kolumbiju i postavljat ću zamke za životinje. Uzet ću svoju lovačku pušku i zamke i nabaviti si mnogo pasa i tamo ću živjeti dok ne umrem i neću se nikada oženiti. Billy je uvijek, kad god je radio dugoročne planove, uzimao u obzir svoju majku. Žalostilo ga je što je pretrpjela toliko mnogo teških životnih situacija zbog lošeg života njegovog oca. Kad je imala 30 godina, bila je majka osmorice dječaka, a najstariji je imao 15 godina. Nikad nije bilo dovoljno novca, nikad dovoljno odjeće, često nije bilo dovoljno hrane. Billy ju je vidio kako sjedi plačući na kućnom pragu s bebom u rukama, zaključena izvan svoje vlastite kuće, dok je Charles cijelu noć ležao unutra pijan i nepriseban. A ipak, usprkos svemu, Ella Branham bila je vjerna svom mužu i neprekidno se trudila obući svoju obitelj, nahraniti ih i biti vesela koliko je to bilo moguće. Billy ju je volio zbog njenog morala, ali još više ju je volio jer ga je prihvatila onakvim kakav jest, uključujući sve njegove posebnosti. Smatrao je da je zaslužila više od života i da je skrb za nju dio njegove odgovornosti. Njezin je primjer dao Billy u nadu da postoje druge moralne žene na svijetu. Negdje oko 1926. u grad se doselila nova djevojka koja se sprijateljila s djevojkom Jimmya Poola. Budući da su se Jimmy i Billy puno družili, Billy je naišao na tu novu djevojku kod Jimmyjeve kuće. Njezina ga je ljepota opčarala. Činilo mu se da ima oči poput golubice, zube bijele poput bisera i vrat elegantan poput labudovog. Kad mu je Jimmy predstavio, djevojka je zatreptala očima i koketirajući rekla, kako si Billy? To je bilo to. Billy je bio upecan. Kasnije je Jimmy odigrao ulogu posrednika. Mislim da joj se sviđaš, Billy. Billy se topio iznutra. Misliš? Sigurno joj se sviđaš. Znaš što? Zašto ne bi otišli na dupli spoj? Provozat ćemo ih u tatinom starom Fordu. Naravno, ako ga uspijemo upaliti. Ne znam, nervozno je rekao Billy. Daj, zabavit ćemo se. Ali trebat će nam nešto novca. Koliko novca možeš skupiti? Billy se kolebao, a onda je odlučio ako se zaista sviđa toj predivnoj djevojci da neće štedjeti. Imam 30 centi. To se svidilo Jimmyu. Dobro, ja imam 35 centi. To bi trebalo biti dosta. Osim goriva, trebamo im kupiti hladne sokove ili sladoled ili nešto. Billy je imao ideju koja bi ga pred tim curama možda mogla prikazati u boljem svjetlu. Znaš što, Jimmy? Može li da ti voziš, a ja ću kupovati? Meni je to u redu. Morali su dizalicom podići zadnje kotače od zemlje
i ručno pokušati upaliti motor 10 puta prije nego se stari Model T i upalio. Kad su pokupili svoje cure, sunce je već zašlo. Billy i njegova simpatija sjeli su na zadnje sjedalo. Sramežljiv kao uvijek, Billy je pobjegao što je više mogao u jednu stranu, dok je ona sjela na drugu. Nadao se da će prostor između njih i Tama sakriti njegovu staru istrošenu odjeću. Sa spuštenim krovom trndekali su po mjesečini, ne idući nigdje određeno. Pričali su samo Jimmy i njegova djevojka na prednjem sjedalu. Billy je sjedio i šutio, izbjegavajući poglede svoje simpatije. Razmišljao je kako divno izgleda na mjesečini i srce mu je pucalo od ponosa na pomisao da je takva ljepotica izašla s njim. Možda djevojka uopće nije loša. Pogledala je prema njemu i nasmijala se. Noć je lijepa, što ne? Billy je rekao, da, jest. Večeras je ples u Skymore Gardenu, rekla je. Hajmo tamo. Billy se ukočio. Ne, ne želim baš, ja ne plešem. Još su se malo skitali po tom području dok nisu došli do trgovine mješovite robe uz cestu. Billy i Jimmy su isplanirali sve što će napraviti. Billy je pročistio svoje grlo. Jimmy, ja sam nekako žedan. Što ne bi mogli stati? Dobra ideja, Billy. Jimmy se zaustavio i onda rekao, idem pa ću nam donijeti nešto za jesti i piti. To je bila samo gluma, jer Jimmy nije imao ni peni. Potrošili su 25 centi za 2 galona, 9 litara goriva, te im je ostalo 40 centi koliko je Billy spremio u svoj džep. Billy je rekao, pusti Jimmy, ja ću otići po to. Svaki je sendvič koštao 5 centi. 4 velika sendviča sa šunkom prekrivena lukom. Billyu je taman ostalo dovoljno novca da kupi 4 Coca-Cola. Pojeli su u automobilu uživajući u pjesmi zrikavaca i svježem noćnom zraku. Billy se osjećao dobro. Toj se djevojci zaista sviđao. Večeras je dio ekipe, netko i nešto. Popili su Coca-Cola i Billy je otišao vratiti bočice u trgovinu da mu vrate polog. Kad se vratio, njih je troje sjedilo u automobilu i pušilo. Billy skoro nije mogao vjerovati svojim očima. Njegova simpatija, ta lijepa mala djevojka puši cigaretu. Nagnula je glavu prema nazad i izdahnula dim kroz nos. Billy se to zgadilo. Popeo se na zadnje sjedalo i vrlo nezainteresirano sjeo. Njegova ga je djevojka pitala, želiš li cigaretu, Billy? Ne, rekao je namrgođeno, ja ne pušim. Ljutito je pogledala. Billy Branhame, što je tebi? Prvo si mi rekao da ne plešeš. Sad mi govoriš da ne pušiš. Što ti voliš raditi? Volim loviti i pecati. Kako dosadno. Zgražajući se podigla je gornju usnu. Evo Billy, popuši ovu cigaretu i uživaj u životu. Ne, mislim da neću. Hoćeš mi reći da mi cure imamo više hrabrosti nego ti? Narugala se. Eto ti, pravi mekušac. Mekušac? Ta ga je strašna riječ povrijedila, više nego zamka za dabre kad ga je udarila po gležnju. Curica. Bol mu je probala srce. Mekušac? Nisam. On je veliki zločesti Billy. Lovac, postavljač zamki, borac. Curica. Pokazat će on njoj. Daj mi cigaretu, naredio je. Samodopadno je udarila po kutiji i pružila mu ju. Billy je rekao, daj mi šibicu. E, sad to liči na muškarca, rekla je i pružila mu šibicu. Billy je namjestio šibicu i istovremeno podigao šibicu i cigaretu prema svojim ustima, držeći jednu u jednoj, a drugu u drugoj ruci. Ali prije nego je cigareta dotakla njegove usne, čuo je zvuk. Zvučao je poput šuškanja lišća na vjetru. Spustio je cigaretu i koncentrirano slušao. Više ga nije čuo. Pomislio je, to je samo moja mašta. Njegova je djevojka pitala, što se dogodilo, Billy? Klimnuo je glavom. Ništa, samo je pokušao mu paliti. Ponovno je podigao cigaretu prema svojim ustima. Ponovno je čuo zvuk, ovaj put glasnije, slab, neprekidni vjetar koji je pojačavao. Postajao sve snažniji dok nije tutnio u njegovim ušima. Ruke su mu se zaledile na pol puta do usta. Sjetio se tog dubokog glasa u topoli koji je upozorio, nikada nemoj piti, pušiti, niti okaljati svoje tijelo na bilo koji način, jer imam posao za tebe kad odrasteš. Ruke su mu se počele tresti. Šibica je izgorila do njegovih prstiju i on ju je bacio. Zatim je bacio cigaretu. Počeo je plakati. Njegova se djevojka smijuljila. Sad znam da si curica. Ljut, frustriran i prestrašen, Billy je otvorio vrata automobila,
Iskočio i počeo hodati cestom i dalje plačući. Jimmy se dovezao do njega. Daj uđi, Billy. Billy je klimnuo glavom. Neću, Jimmy. I samo nastavio hodati. Jimmy ga je pratio, nagovarajući ga da uđe u automobil, ali istovremeno ga je njegova djevojka nemilosrdno ismijavala. Billy Branhame, ti si velika curica. Mislila sam da si muško. Billy je zajecao. I ja sam također mislio. Iskrenuo s ceste, prelazeći preko polja kuda ga automobil nije mogla slijediti. Hodao je, ne obazirujući se, dok nije prešao na drugu stranu brijega, gdje se nije mogao vidjeti iz ceste. Zatim se sagnuo prema tlu, jecajući prema mjesecu. Ja nisam za ništa. Nemam prijatelja. Među tim dečkima sam crna ovca. Nitko me ne voli. Zbog čega živim? Kakva korist od mene? Oh, kad bi postojao neki način da mogu ovdje umreti da se sve to završi. Ja sam zatočenik ovog nečeg neobičnog i ne znam što s time napraviti. Jecao je dok mu se nisu smirile emocije. Zatim je samo sjedio, promatrajući mjesec, osjećajući se mrtav poput te beživotne stjenovite kugle gore u svemiru. Odjednom je osjetio nešto neobično, kao pritisak na njegovu kožu. Imao je neki jezovit osjećaj da nije sam. Zadržao je dah i pažljivo slušao. Nije čuo nikakav zvuk. Pogledao je oko sebe polje obasjano mjesečinom. Nije bilo nikoga u vidokrugu, a Billy je svejedno osjetio da netko ili nešto stoji vrlo blizu njemu. Prtrnuo je do kosti. Prestrašen je pobjegao u kući. Takva su iskustva davala Billyu do znanja da se njegov život razlikuje od uobičajenog na više načina, a ne samo zbog siromaštva. Pojavljivali su se neobični događaji koji su ga mučili, kao kad je naišao na gataru. On i Jimmy Poole bili su na karnevalu, šetali po sredini ceste, slušali ljude koji su ih pozivali hvaleći svoje vještine u raznim igrama i egzibicijama. Prošli su pokraj gatarinog šatora. Izvan šatora je stajala mlada Romkinja. Ej ti, pozvala je Romkinja. Dođe ovdje na trenutak. Obojica su se okrenula. Ti s izlizanim džemperom, dodala je. Billy je nosio izlizani džemper. Otišao je do gatere, misleći da vjerojatno želi da joj ode kupiti Coca-Colu i sendvič. Da, gospođo, što mogu napraviti za vas? Rekla je, znaš li da tebe prati svjetlo? Billy je to iznenadilo kao nešto neobično za reći. Svjetlo? Na što mislite? Objasnila je. Vidim da si rođen pod znakom. Tri glavna planeta u konjukciji u tvojoj prvoj kući, a oni kvadriraju Neptun, vrlo duboko. Radi toga te prati svjetlo. Ti si rođen za božanski poziv. Billy se prestrašio. Slušaj, ženo, šuti, odbrusio je i brzo otišao od tamo. Kasnije je to rekao svojoj majci. Ona je rekla, Billy, dobro si napravio, te gatere su u đavolu. To ga je mučilo. Zašto bi netko, tako očito povezan s đavolom, izdvojio njega da ima, kako je to nazivala ta Romkinja, božanski poziv? Ne uspijevajući razumjeti sam sebe, Billy je postajao sve više i više nezadovoljan svojom situacijom. Zašto je on uvijek nekako ružno pače koje se ne može uklopiti među svoje vršnjake, a ni obitelj mu nije bila utočište? Iako je Charles tada već preselio svoju obitelj iz kolibe na posjedu gospodina Watkina u veću kuću u predgrađu Jeffersonvilla, život je kod kuće i dalje bio u grču i kaosu. U kolovozu 1927. Ella Branham je dobila svog 9. sina, Jamesa Donalda. Tako da je 9 dječaka u dobi od 1 do 18 godina živjelo zajedno i hrvalo se u jednoj kući. Kao uvijek, Billy je svoj najveći mir našao u lutanju šumama sa svojim psom Fritzom. A tad je došao težak udarac. Gospodin Short, zamjenik lokalnog šerifa, otrovao je Fritza psećim otrovom. Billy je u mržnji pobjesnio. Charles je uhvatio svog sina kako ide u policijsku postaju s lovačkom puškom u ruci. Idem ga ubiti, tata, režao je Billy tresući se od ljutnje. Charles je svom sinu vruće glave oteo lovačku pušku. Nećeš. Ako ja tu mogu pomoći, nećeš. Billy se vratio na grob svog psa, kleknuo i skinuo svoj šešir. Fritz, ti si mi bio prijatelj, pravo društvo. Ti si me oblačio i hranio i slao me u školu. Ja sam se trebao brinuti za tebe kad ostariš. Ali sada te gospodin Short ubio prije vremena. Obećavam ti, Fritz, da oni neće ostati na životu. Jednog ću ga dana uhvatiti, dok bude hodao ulicom i pregazit ću ga automobilom. Platit će zbog tebe. Sad, kad je ostao bez prijatelja, Billy je više nego ikad osjetio potrebu za promjenom u svom životu. Tako je prešao rijeku u Louisville u Kentuckyju i upisao se u mornaricu.
Kad je to navečer rekao mami, ona je bila gnjevna. Odmah je ujutro odjurila do ureta za novačenje u mornaricu i natjerala ih da prekriže ime njezina sina sa svog popisa. Billy je shvatio da, ako želi napraviti drastičan potez, mora ga napraviti tajno. Kasnije te jeseni dobio je priliku. Znao je čovjeka po imenu Francisco, koji se pripremao voziti na zapad u Phoenix u Arizoni. Billy mu je spomenuo da i sam planira jednog dana otići na zapad. Gospodin Francisco je shvatio što Billy želi i pitao ga da ide s njim, čak mu nudeći da će mu platiti ako pomogne voziti automobil tijekom tog putovanja duljeg od 3000 km. Billy je obje ručke prihvatio ponudu i ubrzo su se spremili za odlazak. Billy je rekao svoje majci da ide kampirati na tjedan ili dva u Tunnel Mill. Na taj način mogao napustiti grad, bez da ga ona od toga odgovara. Kad dođe u Arizonu, napisat će joj pismo i objasniti.